Dragi učenici, dobar dan i dobrodošli u video lekcije Škole za život za matematiku za šesti razred. Nastavljamo sa rješavanjem i primjenjivanjem linearnih jednadžbi. Danas ćemo, kao i nekoliko puta do sada, problemsku situaciju koja je zadana u zadatku riječima zapisati linearnom jednadžbom i riješit ćemo tu linearnu jednadžbu. Naravno, pri tome ćemo obrazlagati postupak i svakako provjeriti točnost rješenja u kontekstu problemske situacije. Pa krenimo s prvim primjerom. Nina i njezina majka zajedno imaju 53 godine. Prije 4 godine majka je bila 4 puta starija od Nine. Koliko je sada godina majci, a koliko Nini? Već smo ranije govorili da u ovakvim zadacima, kad trebamo odabrati što će nam biti nepoznanica, nekako trebamo obratiti pažnju na pitanje. Koliko je sada godina majci, a koliko Nini? Rekli smo i to da za nepoznanicu bolje je odabrati ono čega ima manje, znači manju veličinu. U ovom slučaju to su Ninine godine. Pa možemo zapisati da je n broj Nininih godina. Sada, naravno, tako pita pitanje. Koliko je sada godina majci, a koliko Nini? Sada bi trebali nekako iskazati godine majke pomoću n, pomoću nepoznanice n. To ponekad nekima predstavlja poteškoću, ali to ne bi trebalo biti. Mi znamo da one zajedno imaju 53 godine. Pa ako ne znate kako biste to iskazali, onda vi sebi zamislite. Recimo, ako Nina ima na primjer 3 godine, koliko godina ima majka? Nina ima 3, a zajedno imaju 53. Znači, majka ima 50. Koja je veza sad između tih brojeva 3 i 50? Kako smo dobili ovih 50? Pokušajmo još jedan primjer. Ako Nina ima 2 godine, koliko ima majka? Dakle, Nina ima 2, zajedno imaju 53, majka ima 51. Tako je. Vidimo da ćemo broj majčinih godina dobiti tako da od 53 oduzmemo broj Nininih godina. Sigurna sam da su neki od vas to odmah vidjeli, da su odmah uočili taj odnos, ali ako ne znate kako biste, vi sebi dajte neki primjer pa pomoću njega zaključite kako iskazati ovu drugu veličinu. Dakle, 53 minus n je broj majčinih godina sada. Ono što nam sada preostaje je povezati to u jednu matematičku rečenicu, odnosno jednadžbu. Pa pročitajmo i ovu drugu rečenicu. Prije 4 godine majka je bila 4 puta starija od Nine. Znači, mi moramo vidjeti što se događalo prije 4 godine. Koliko godina je prije 4 godine imala Nina, a koliko majka? Naravno, mi ne možemo reći točno koliko, ali možemo reći kako bismo mi te godine izračunali. Pa ako Nina sada ima n godina, tada je prije 4 godine imala n minus 4 godine. A majka? I majčinim godinama moramo tada oduzeti 4. Prije 4 godine i Nina je bila mlađa 4 godine i majka je bila mlađa 4 godine. Znači, majka je imala 53 minus n i još minus 4 godine. Znači, to je bilo stanje prije 4 godine. Mi znamo da je u tom trenutku majka bila 4 puta starija od Nine. Kako to sada povezati u jednu jednakost? Rekli smo, znak jednako znači da ono što je s lijeve strane znaka jednakosti mora biti jednako onom s desne strane. Pa je li sada jednako ovo? Je li n minus 4 isto što je 53 minus n minus 4? Ninine godine prije 4 godine, a s desne strane su majčine godine prije 4 godine. Je li to jednako? Ne, nije jednako. Mi znamo da je majka tada bila 4 puta starija od Nine. Što mi moramo onda napraviti? Pa moramo Ninine godine pomnožiti s 4 da bismo dobili majčine godine. Dakle, Ninine godine moramo pomnožiti sa 4 da bismo dobili godine majke. Jer znamo da je majka bila u tom trenutku
4 puta starija od Nine. Znači, ne smijemo napraviti grešku pa ići majčine godine puta 4. Uvijek gledamo one koje mlađi, one koje mlađi, njegove godine puta 4 da bismo dobili godine majke. I sada kad smo zapisali ovu jednadžbu, kad smo postavili matematičku rečenicu, odnosno preveli sa hrvatskog na matematički jezik i uspostavili jednakost, možemo tu jednadžbu riješiti. Ono na što moramo paziti je zapisivanje u zagrli. Da smo napisali ovako 4n-4, to ne bi bilo dobro. Jer bi tada samo n, samo ninine godine sada bi bile pomnožene s 4, a ne one godine prije 4 godine. Dakle, to je ono na što moramo paziti. Dakle, moramo 4 puta i u zagradi n-4. Riješimo sada ovu jednadžbu. 4 moramo pomnožiti sa svakim brojem u zagradi, to već znamo, a s desne strane možemo oduzeti 53-4. Pa 4 puta n je 4n, a 4 puta -4 je -16. S desne strane 53 i -4 je 49. Dakle, imamo jednadžbu 4n-16 i 49-n. Uklonit ćemo -16, tako da i lijevoj i desnoj strani dodamo 16. S lijeve strane se poništi, a s desne izračunamo koliko je 49 plus 16. To je 65. Znači, još jednom, što smo učinili? Dodali smo plus 16 i jednoj i drugoj strani. S lijeve strane se poništilo, a s desne smo zbrojili. Sada trebamo ukloniti minus n, tako da i lijevoj i desnoj strani dodamo plus n. S lijeve strane ćemo to zbrojiti, a s desne strane će se poništiti. Znači, s lijeve strane se zbrojili smo 4n plus n, a s desne strane minus n plus n se poništilo. Sada je preostalo cijelu jednadžbu podijeliti s 5. Lijeva strana ostaje n, a na desnoj strani 65 podijeljeno s 5 je 13. Znači, n je jednako 13. Što to sada nama govori? To nam kaže da Nina ima 13 godina. N. N je bio broj godina sada. Dakle, Nina sada ima 13 godina. Jako je važno kod rješavanja zadataka riječima, kada dobijemo neki broj, kao što smo ovdje dobili n je jednako 13, nekako se zabilježiti što taj broj znači. Ja sam ovdje sada napisala Nina. Naravno da to ne može biti kraj zadatka i konačni odgovor. To je samo nama znak, aha, to su Ninine godine. Kasnije mi ćemo napisati lijepi odgovor riječima, jer svako pitanje zaslužuje i lijepi odgovor. N je jednako 13, znači Nina ima 13 godina. Što je još preostalo izračunati? Preostalo je izračunati koliko godina ima majka. Pa koliko ima majka? Možemo to na više načina izračunati sada. Dakle, možemo na pamet reći, aha, zajedno imaju 53 godine, pa 53 minus ovih 13 će biti 40. Tako je. A možemo uvrstiti u zapis 53 minus n. Lijepo zapisati 53 minus 13 jednako je 40. Ja bih uvijek savjetovala zapisivanje, jer ako netko gleda što ste vi napisali, on ne može čitati vaše misli. Dakle, treba imati zapisano kako ste došli do nekog podatka. Znači, majka ima 40 godina, a Nina ima 13 godina. Ono što je još preostalo, preostala je provjera. Rekli smo, kod zadataka riječima ne provjeravamo tako da uvrštavamo u jednadžbu, nego uvrštavamo u uvjete zadatka. Pa što je nama rečeno u zadatku? Prva rečenica je bila da Nina i njezina majka imaju zajedno 53 godine. Imaju li? 40 majčinih plus 13 nininih je 53. Ovaj dio zadatka nam govori da smo dobro riješili. Međutim, postoji i drugi dio zadatka. Prije 4 godine majka je bila 4 puta starija od Nine, pa provjerimo i taj dio. Što se dogodilo prije 4 godine? Koliko je tko imao godina? Nina je tada imala 9 godina. Ako sad ima 13, 13 minus 4 je 9. A koliko je imala majka? Pa ako majka sada ima 40 godina,
onda je prije 4 godine imala 36 godina. Pa je li to, odgovara li to ovom našem uvjetu zadatka da je prije 4 godine, dakle majka bila 4 puta starija od Nine. Majka imala 36, a Nina 9. Je li to istina? Pa 9 puta 4, dakle 4 puta starija, 9 puta 4 je 36. Znači vidimo da i drugi dio zadatka odgovara našemu rješenju, odnosno rješenje odgovara uvjetu zadatka. Prijeđemo na drugi zadatak. Una i Matej uštedjeli su zajedno 340 kuna. Kada je Una potrošila 5/6 svoje ušteđevine, a Matej 3/5 svoje, ostao im je isti iznos. Kolika je bila Unina ušteđevina, a kolika Matejeva? Znači, rekli smo, mi prvo moramo odabrati što će nama biti nepoznanica. Unina ušteđevina ili Matejeva? Pa ja sam odabrala da to bude Unina ušteđevina i označila sam sa x. Mogla sam označiti sa u, mogla sam označiti bilo kojim slovom. Ono što je bitno, koje god slovo napišete kao oznaku za nepoznanicu, morate napisati što znači. Dakle, nama je to iznos Unine ušteđevine. Kolika je tada Matejeva ušteđevina? Ako su oni zajedno, ako zajedno imaju 340 kuna, znači zajedno imaju 340 kuna, koliko tada ima Matej ako Una ima x? On ima, kao i u prethodnom zadatku, prisjetimo se, 340 minus x, jer zajedno imaju 340. Koliko god Una ima, ako njezino oduzmemo 340, dobit ćemo onoliko koliko ima Matej. Tako je. E sad, u ovom našem zadatku moramo jako paziti na to da se dio zadatka priča o tome kako su oni potrošili, a na kraju se spominje koliko im je ostalo. Znači, moramo razmatrati što je potrošeno, a što je ostalo. Pa da vidimo, Una je potrošila 5/6. Ako je potrošila 5/6, koliki dio je ostao? 1 cijelo ima 6/6. Znači, ako je potrošila 5/6, ostaje joj 1/6. A Matej? Matej je potrošio 3/5. 1 cijelo ima 5/5, pa tada, naravno, 2/5 ostaju. Međutim, i Una i Matej nisu trošili brojeve 5/6, niti ostalo 1/6, ni 3/5, nego ušteđevinu. Znači, mi moramo napisati, Una je potrošila 5/6 čega? 5/6 x-a, 5/6 od svoje ušteđevine. Pa je onda i ostalo 1/6 od njezine ušteđevine. Matejeva ušteđevina je bila 340 minus x, pa je on potrošio 3/5 od 340 minus x, pa naravno ostalo mu je 2/5 od 340 minus x. Prisjetimo se, kad izgovaramo riječ od, to zapravo znači puta. A isto tako se prisjetimo da između broja i zagrade, znači ovdje je puta, ali mi taj puta ne moramo pisati, nego pišemo samo 2/5 što množi 340 minus x. Što kaže dalje zadatak? Ostao im je isti iznos. Pa to je ono što im je ostalo. Uni je ostala 1/6 ušteđevine, a Mateju 2/5. Pa složimo sada jednadžbu. Što je sada jednako? Pa jednaka je Unin ostatak ušteđevine, jednak je Matejevom ostatku. I dobili smo lijepu jednadžbu. Znači, jako je važan ovaj trenutak slaganja jednadžbe. Ovu jednadžbu sada treba riješiti. Možemo se ili prvo osloboditi zagrade ili razlomaka. Ako se želimo oslobađati zagrade, tada ćemo 2/5 množiti sa svakim članom u zagradi. Ako se želimo osloboditi razlomaka, tada ćemo cijelu jednadžbu pomnožiti brojem 30, jer je 30 najmanji zajednički višekratnik nazivnika 6 i 5. Pa evo, ja sam ovaj puta odabrala ovaj način. Sada ćemo 36 skratiti sa 6, a 35 skratit ćemo s 5. Skraćivanjem sa 6 nam ostaje 5x, znači 36 skratimo sa 6, a ovdje 5 i 30 skratimo s 5. Pa je to 6. Znači, 6 puta 2,
što množi 340 minus x. 6 puta 2 možemo pomnožiti, to je 12. I sada idemo riješiti jednadžbicu tako da se oslobodimo zagrade. 12 množimo sa svakim pribrojnikom u zagradi. 12 puta 340 je 4080, a 12 puta minus x je minus 12x. Uklanjamo minus 12x, tako da objema stranama dodamo plus 12. S lijeve strane ćemo zbrojiti, a s desne će se poništiti. 5x plus 12x je 17x. Znači još jednom, dodali smo plus 12, s lijeve se zbrojilo, a s desne poništilo. Dijelimo cijelu jednadžbu sa 17, kako bismo dobili samo x. 4080 sada treba podijeliti sa 17, što iznosi 240. Znači x je jednako 240. Što je taj x? Pa taj x je unina ušteđevina. Ja sam ponovo ovdje sad samo zapisala una, znači kratko se zapišemo što taj broj znači, da nas podsjeća, a na kraju ćemo zapisati lijepi odgovor riječima. Ako je una imala ušteđevinu 240 kuna, koliko je imao Matej? Pa prisjetimo se, Matej i una zajedno imaju 340 kuna. Koliko je onda Matejeva ušteđevina? 340 minus x, a x nam je 240, znači 340 minus 240, što iznosi 100. Znači Matejeva ušteđevina je 100 kuna. Dakle, unina ušteđevina iznosi 240, a Matejeva 100 kuna. Provjerimo. Unina ušteđevina iznosila je 240 kuna, a Matejeva 100 kuna. Rekli smo treba provjeriti u uvjetima zadatka. Una i Matej uštedili su zajedno 340 kuna, pa jesu li? 240 plus 100 je 340. A kada je Una potrošila 5 šestina svoje, a Matej 3 petine svoje, ostao je isti iznos. Provjerimo i to. Da vidimo koliko im je to ostalo. Uni je ostala, rekli smo, šestina. E sad šestina od čega? Šestina od 240. Koliko je šestina od 240? Pa 240 moramo podijeliti sa 6, to znači izračunati šestinu. To je 40. Mateju, prisjetimo se, ako je potrošio 3 petine, ostalo mu je 2 petine. E sad 2 petine od koliko? Pa 2 petine od 100, jer je 100 bila njegova ušteđevina. 1 petina od 100 je 20. 100 podijeljeno sa 5 je 20, a 2 petine su onda 40. Dakle, vidimo da im je zaista ostao isti iznos. Ili mogli smo to provjeriti i na drugi način. Mogli smo prvo izračunati koliko su potrošili. Pa Una je potrošila 5 šestina od 240. 1 šestina od 240 je 40. 240 podijeljeno sa 6. Dakle, 40 i puta ovih 5 je 200. A Matej je potrošio 3 petine. 1 petina je 20. Dakle, još puta ovih 3 je 60. Znači, Una je potrošila 200, a Matej 60. Pa koliko im je onda ostalo? Una je imala 240, ponome kako smo izračunali. Potrošila je 200, ostalo je 40. A Matej je imao 100, i ako je potrošio 60, ostalo mu je 40. Znači, vidimo, ako ste provjeravali na bilo koji od ova dva načina, dobili smo isto rješenje. Treći zadatak kaže ovako. Katja i Petar sakupili su isti broj sličica. Katja je Andreju poklonila 195, a Petar 85 sličica. Sada Petar ima 3 puta više sličica nego Katja. Koliko je svatko od njih imao sličica na početku? S obzirom da su Katja i Petar imali isti broj sličica, potpuno je svejedno kako ćemo označiti nepoznanicu, pa sam ja odabrala x. Da ne bude nepravedno, ni k ni p. Imali su isto, dakle imali su x sličica. I što se sada dogodilo? Katja je poklonila Andreju 195 sličica, a Petar 85. Koliko sada ima svatko od njih? Katja ima x minus 195, jer je toliko poklonila sličica, 195.
Petar je poklonio 85, pa onda ima x minus 85. I sada treba ta dva broja ta dva izraza povezati u jednu jednadžbu. Je li x minus 195 isto što je x minus 85? Je li to isto? Pročitajmo drugi dio zadatka. Sada Petar ima 3 puta više sličica nego Katja. Petar ima 3 puta više. Pa čiji broj sličica moramo množiti sa 3? Katjin ili Petrov? Uvijek ono koje ima manje. Ako Petar ima više, 3 puta više, onda Katjine sličice moramo pomnožiti s 3 da bismo dobili broj Petrovih sličica. Dakle, 3 puta Katjino dobijemo Petrovo. Tako je. I sada treba riješiti ovu jednu vrlo jednostavnu jednadžbu. Pa riješimo ju. Oslobodimo se prvo zagrade, tako da broj ispred zagrade množimo sa svakim brojem u zagradi. 3 puta x je 3x, a 3 puta minus 195 je minus 585. Sada nam s lijeve strane smeta ovih minus 585, a s desne x. Dakle, mi ćemo sada dodati i lijevoj i desnoj strani plus 585. S lijeve strane će se poništiti, a s desne izračunamo koliko je to 585 minus 85. To je 500. Znači, i jednoj i drugoj strani smo dodali 585. Sada nam s desne strane smeta x, pa ćemo i lijevoj i desnoj strani dodati minus x. S lijeve strane izračunamo, a s desne poništimo x minus x. Znači, još jednom, dodali smo minus x, pa je s lijeve strane to sada 2x, a s desne strane se poništilo i ostalo je 500. Dijelimo cijelu jednadžbu s 2 kako bismo dobili samo x. 500 podijeljeno sa 2 je 250. Znači, što znači ovaj broj 250? To je x, a x je bio broj i Katjinih i Petrovih sličica na samom početku. Dakle, Katja i Petar su na početku imali po 250 sličica. Provjerimo. Znači, krećemo sada od tvrdnje da su oni imali po 250 sličica i provjeravamo u uvjetima zadatka. Prva rečenica je govorila da je Katja Andreju poklonila 195, a Petar 85 sličica. Katja sada onda ima 250 minus 195, to je 55. A Petar ima 250 minus 85, što iznosi 165. U redu. Još nam je ostala druga rečenica. Druga rečenica je govorila da sada Petar ima 3 puta više sličica nego Katja. Pa provjerimo i to. Ako pomnožimo broj Katjinih sličica sa 3, mi bismo trebali dobiti onoliko sličica koliko ima Petar. Dakle, 3 puta više Petar ima nego Katja. 55 puta 3 je 165. Ima li toliko Petar? Ima. U četvrtom zadatku pričamo o Svenu koji kupuje bilježnice. Želi li Sven kupiti 8 bilježnica, nedostajat će mu 2 kune. Kupi li 7 takvih bilježnica, ostaje mu 7 kuna. Kolika je cijena jedne bilježnice i koliko novca ima Sven? Znači, već samo pitanje koliko je cijena jedne bilježnice nameće nam da za nepoznanicu odaberemo cijenu jedne bilježnice, a slovo kojim ćemo označiti tu nepoznanicu, pa neka nam sada bude B. B kao bilježnica. Pitanje je sada koliki iznos će Sven izdvojiti za 8, odnosno 7 bilježnica. Ako jedna bilježnica košta B kuna, dvije bilježnice 2 puta B, tri bilježnice 3 puta B, 8 bilježnica 8 puta B, a 7 bilježnica 7 puta B. Naravno, između broja i B ne moramo zapisivati puta. Dakle, za 8 bilježnica Sven će izdvojiti 8B kuna, a za 7 bilježnica 7B kuna. Kako ćemo iskazati iznos novca koji ima Sven? Pa ako Sven kupi 7 bilježnica, 7 puta po B,
mi znamo da mu još ostaje 7 kuna. Dakle, kad potroši 7 puta B i još plus 7, to će biti onaj iznos koji on ima. Znači, možemo zapisati 7B plus 7. Ili, što se događa ako Sven kupi 8 bilježnica? 8 puta po B on potroši, ali mu fali 2 kune. Znači, od 8B moramo oduzeti 2 kune. Znači, on to ne može potrošiti jer nema. Fali mu 2 kune, nedostaje. Kako ćemo sada složiti jednadžbu? Pa iznos novca koji Sven ima je stalan, on se ne mijenja. Znači, ovo što imamo ovdje, 7b plus 7, odnosno 8b minus 2, to je zapravo isti iznos, to je onaj iznos koji Sven ima. Pa možemo zapisati da je 8b minus 2 zapravo isto što i 7b plus 7. Naravno, mogli smo i zapisati obrnuto, 7b plus 7 jednako je 8b minus 2, ali mi smo rekli, znak jednakosti znači da ono što je s lijeve strane da je jednako ono što je s desne strane, tako da je potpuno svejedno koji zapis ćemo pisati s koje strane. Pa riješimo ovu jednadžbu. Dakle, 8b minus 2 jednako je 7b plus 7. Uklonimo prvo minus 2 s lijeve strane, tako da dodamo plus 2 i lijevo i desnoj strani. S lijeve strane se poništi, a s desne zbrojimo. 7 plus 2 je 9. Znači, dodali smo 2 i lijevoj i desnoj strani. S lijeve se poništilo, a s desne smo zbrojili 7 plus 2 je 9. Sada treba ukloniti 7b s lijeve strane, pa ćemo dodati minus 7b i lijevoj i desnoj strani. S lijeve strane to možemo izračunati, a s desne strane se poništi 7b i minus 7b. Ostaje nam b je jednako 9. Znači, cijena jedne bilježnice je 9 kuna. Opet, kratko samo zapis b bilježnica. Kasnije će doći lijepi odgovor riječima. Koliko novca ima Sven? Pa ako je jedna bilježnica 9 kuna, 7 puta po 9 je 63 i još ovih 7, znači 63 i plus 7 je 70. Bismo li dobili isto da smo uvrstili u 8b minus 2? Pa provjerimo. 8 puta 9 je 72 i minus 2 je 70. Tako je. Znači, vidimo da smo dobro izračunali. I sada možemo odgovoriti. Cijena bilježnice je 9 kuna, a Sven ima 70 kuna. Naravno, još nam preostaje provjeriti ovo naše rješenje. Rekli smo cijena bilježnice 9 kuna, a Sven ima 70 kuna. Prva rečenica kaže, želi li kupiti 8 bilježnica, nedostajat će mu 2 kune. Pa provjerimo. Ako kupuje 8 bilježnica po 9 kuna, to je 72 kune. Mi znamo da on ima 70, pa jel mu nedostaje 2? Pa je, 72 ovo košta, on ima 70, znači nedostaje mu 2 kune. Ako kupi 7 takvih bilježnica, kaže ostat će mu 7, pa provjerimo i to. 7 puta 9 je 63 kune. Ostaje li mu 7 kuna? Da, ako ima 70, a ovo košta 63, tada mu zaista ostaje 7 kuna. Evo, provjerili smo i ovaj zadatak. Znači, cijena bilježnice je 9 kuna, a Sven ima 70 kuna. Želite li uvježbati zadatke poput ovih koji smo radili na ovom satu i na prethodnim satima, možete posjetiti stranicu Edutorija Matematike za 6. razred, jedinicu primjena linearnih jednadžbi. Ovdje vas čeka mnoštvo interaktivnih zadataka u obliku kvizova i igrica, a tu su i riješeni primjeri za one učenike koji još nisu posve sigurni i samostalni u rješavanju ovakvih zadataka. Nadam se da smo uspješno usvojili primjenu linearnih jednadžbi na probleme iz svakodnevnog života. Doviđenja, do sljedeći put.